svima i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Danas ćemo raditi lambadu. Jedan pomalo već zaboravljeni kolač, bio je jako, jako popularan tamo negdje početkom 90-ih bi rekla. U isto vrijeme kada je popularna bila i lambada, taj veseli ples sa jako, jako puno ritma. Sigurna sam da ste čuli za njega, a ako niste, malo ga progooglite, pustite si lambadu i napravite kolač istog imena. Lambada je inače jedan jako, jako kremasti kolač. Znači, u podlozi imamo fini, jedan klasični biskvit od 6 jaja, onda imamo jednu predobru osježavajuću kremu od soka od naranče, pa fini sloj keksa, na to ide bijela krema i na bijelu kremu čokoladna glazura. Sve skupa kad se rasladi, bomba, morate probati što prije. Idemo mi onda korak po korak. Ima tu dosta namirnica, što za biskvit, pa za jednu kremu, pa za drugu kremu, ali vjerujte, ako budete slijedili ovako korak po korak kao što ja radim, stvarno vam neće biti problem. Za početak idemo napraviti biskvit. Za biskvit nam treba 6 cijelih jaja, 130 g šećera, 130 g glatkog brašna i pola vrećice praška za pecivo. Treba će nam još i malo mlijeka s kojim ćemo poslije namočiti biskvit nakon pečenja, ali o tome kad dođemo do toga. Za početak idemo razbiti jaja u posudu. Iako za biskvite i za biskvitne kolače najčešće jaja razdvajam bjelanjke i žumanjke, pa posebno miksam žumanjke sa svim sastojcima, pa onda naknadno dodajem bjelanjke. Ovo je kolač u kojem ne želim dobiti baš onako previsoki biskvit, znači neću ga rezati na dva dijela i iz tog razloga odmah ću miksati ovako cijela jaja sa svim sastojcima. Jajima odmah u startu, dodamo svu količinu predviđenog šećera i miksamo da se to onako fino ne ispoji dok ne dobijemo onako jednu svijetlo žutu pjenastu masu. Tako. I sad nam je na redu brašno i ove pola vrećice praška za pecivo. Znači ubacimo. I brašno na dva dijela dodam kako bi se lakše razmutilo. Tako. Znači, biskvit nam je već u ovom trenu gotov i idemo ga sada presjekati u limu kojim će se peći. Znači, za ovu formu kolača treba nam lim za pečenje, pa onako srednje veličine. Znači, ovaj moj je 22 x 36 cm, a možete ovo napraviti i u okruglom kalupu za tortu. Ja sam ga tako nekad radila, stvarno ispadne ok, samo taj kalup ne bi smio biti manji od 26 cm promjera. I onda će torta isto ispasti ok. Znači, kalup moramo namastiti, to može biti ulje ili tanki sloj maslaca, fino to posipati sa brašnom, kako se naravno biskvit ne bi zalijepio. Jer ovo je biskvit koji nećemo istresti nakon pečenja i nećemo ga rezati na dvije kore. Tako da, bitno je da se ne zalijepi jako dolje. Dok ovo radite, sjetite se upaliti pečnicu. Ona se mora zagrijati na 180 stupnjeva. I ovaj biskvit peći će se 30 minuta. Tako, malo ga poravnamo. I to je to. Znači, pola sata vremena, pa onda idemo dalje. Evo ga, biskvit se ispekao i sada, dok je biskvit još uvijek ovako vruć, idemo ga prebiti sa mlijekom. Znači, ja sam ovdje pripremila otprilike 150 ml mlijeka, jer kad ovo napravimo, biskvit će biti puno, puno sočniji i ukusniji. Sada ćemo biskvit ostaviti da se ovako lijepo hladi na sobnoj temperaturi, a mi odmah idemo na kuhanje prvo žute kreme. Znači, za žutu kremu treba nam cijela 1 litra soka od naranče, to može biti bilo koji sok od naranče, znači ne onaj na razređivanje, a ne opet baš ni onaj 100%-ni džus. Znači, nekakav nektar naranča koji god nađete. Trebaju nam 3 vrećice pudinga od vanilije i šećera. Šećera sad možete staviti, rekla bih, onoliko koliko mislite da treba, ali evo, ja obično stavim nekakvih 6 do 8 žlica šećera, ovisi koliko mi je sladak sok koji sam kupila. Znači, prvo probam sok, onda procenim da li ću staviti 6 ili 8 žlica šećera. Znači, ovako, dobar dio ovog soka stavit ću sada u posudu u kojoj će se kremica kuhati. Evo još malo. Odmah to uključimo da se lijepo zagrijeva i da zakuha. A puding, šećer, prvo ovako zajedno izmišamo i dodamo ovaj preostali sok da se to onako lijepo razmuti. Ovo je dobro napraviti pjenjačom kako bismo izbjegli stvaranje grudica. Čim ovaj sok provrije, vrijeme je da ovu masu ulijemo unutra i skuhamo. Uz miješanje, naravno.
Biće potrebno nekoliko minuta, znači krema će postati onako fino gusta i pomalo onako žučkasto prozirna, vidjet ćete. I evo ga, kremica nam je gotova. Evo vidite kako je postala lijepo ovako gusta. Prilično žuta i na neki način prozirna. Idemo sada to maknuti sa vatre i vrijeme je da zalijemo biskvit sa ovom kremom. Tako, biskvit se još uvijek nije ohladio do kraja i nema potrebe, s obzirom da sad na njega ide ovakva vruća krema. Znači, izličemo sve ovako lijepo preko. Poravnati preko cijele površine, tako da bude ravnomjerno. I sada, dok je krema još uvijek ovako vruća, složiti preko cijele površine petit kekse. Kekse moramo odmah ovako složiti kako bi se oni u biti uhvatili onako u kremu, da pomalo u nju upadnu, a upravo zbog toga što je krema još uvijek topla, oni će se fino onako pustiti. Ako slučajno vidite da vam veličina keksa, znači na nekim dijelovima ovog lima ne paše, pa onda kekse samo izlomite i složite ih na tu veličinu koja će odgovarati. Evo, ovako na primjer. Ovo ćemo sada ovako još malo samo lagano dlanom pritisnuti, tako da se svi keksi fino onako urone u kremu. To. I ostavit ćemo da se potpuno ohladi. I sada imamo sasvim dovoljno vremena dok se to hladi da napravimo onu finu bijelu kremu. Za bijelu kremu treba na pola litre mlijeka, 6 žlica oštrog brašna, 2 žlice gustina, 6 žlica šećera i na kraju će nam još trebati 200 g maslaca ili margarina. Maslac se sjetite izvaditi na vrijeme, znači neko ono stoji na stolnoj temperaturi, ali tako ćemo ga lakše poslije izraditi mikserom i ubaciti u kremu koja će biti kuhana i rashlađena. Znači, posuda za kuhanje, mlijeko stavimo unutra, ostavimo si ovako malo, da bismo mogli razmutiti sa ovim ostalim sastojcima. A preostalo mlijeko opet zakuhati. Znači, u jednoj plastičnoj posudici idemo sada pomiješati brašno, šećer i gustin. Prvo spojimo i dodamo, znači, ovo malo mlijeka što smo ostavili i lijepo razmutimo tako da nema grudica. Čim je mlijeko zakuhalo, malo trebamo smanjiti vatricu da ne ide baš prenaglo i ovo što smo razmučkali uliti unutra. I sada idemo to uz miješanje lijepo skuhati. Znači, opet bit će potrebno nekoliko minuta da se ovo skuha i da se lijepo zgusne. Najbolje je ovo raditi pjenjačom kako ne biste imali grudice. I evo ga, čim se kremica ovako fino zgusne i kad postane sjajna, isključimo vatricu. I ono što sada moramo rashladiti ovu kremu, znači uz miješanje. Ona mora doći na nekakvu sobnu temperaturu, pa ćemo tek onda u nju ubaciti izrađeni margarin ili maslac. Da bismo ovu bijelu kremu završili onako kako treba, moramo maslac koji je bio na sobnoj temperaturi sada lijepo izmiksati za početak. I sada, kada je maslac postao ovako lijepo maziv, dodat ćemo malo po malo ovu bijelu kremu koja se rashladila na sobnu temperaturu. Znači, neću odmah staviti cijelu količinu kreme, nego otprilike polovicu, promiksati pa onda dodati ostatak. Sada kada je krema lijepo ovako spojena, idemo je rasporediti preko ovih keksi. Znači, ovo sve skupa lijepo se sada rashladilo isto na sobnu temperaturu, pa možemo kremicu staviti. Kao što možete vidjeti, krema nije jako gusta u ovom sad trenu, zato što nisam pustila da mi se krema rashladi baš ono potpuno. A s obzirom da u kremi stvarno ima dosta maslaca, ona će se jako lijepo stisnuti stajanjem. Znači, bez brige, kolač će se moći jako lijepo rezati i kreme će biti baš onako fino kompaktne kako trebaju biti. Sada ovu bijelu kremicu lijepo ovako rasporediti opet preko cijele površine kolača. Znači, ravnomjerno sve to što više možete zagladite, zato što još nismo gotovi. Ovo sada prije hlađenja treba još jednu sitnicu koja će ga učiniti puno boljim. Ta sitnica zove se čokoladna glazura. Idemo je napraviti. Znači, za čokoladnu glazuru treba nam 200 g čokolade za kuhanje ili neke druge tamne čokolade.
50 grama maslaca i jedno 3-4 žlice suncokretovog ulja. Znači sve to skupa možete staviti u malu posudicu pa na laganoj vatrici lijepo promiješati dok se sve skupa ne otopi i postane ovako ravnomjerno glatko i sjajno, a možete to napraviti i u mikrovalnoj pečnici. Ono što je bitno, prije nego što sad ovu glazuru izlijemo na kolač, je to da ona ne bude prevruća. Znači morate je malo ipak onako raskladiti da ne bude prevrela, pogotovo ako ste je topili u lončiću na vatri. Ona će biti puno toplija nego recimo kad je otapate u mikrovalnoj. Zašto vam to kažem? Prije svega zato što kad bismo skroz vruću glazuru izlili preko ove kreme u kojoj se nalazi maslac, onda bi se taj maslac počeo otapati i ne bi to sve skupa lijepo izgledalo. Znači, sada smo spremni da ovom glazurom završimo i ukrasimo ovaj kolač. Znači, ovako. Znači, ravnomjerno je. U stvari moramo nanijeti preko cijele površine, poravnati. I to će biti to. Znači, lijepo sada najlakše će žlicom. Povlačite u svim smjerovima tako da se ona lijepo rasporedi. Mogli ste inače čekati da se kolač potpuno rashladi. Znači, staviti ga na hladno, pa tek onda naknadno staviti glazuru. Ali evo, moguće je i na ovaj način. Jer sada, nakon što stavimo glazuru, mi smo sa svim poslom gotovi. Kolač ostavljamo da se ohladi, nakon toga režemo ga na kocke, poslužimo i uživamo. Evo ga, mi smo sa svim poslom gotovi. Ovo je kolač, lambada, spreman je za hlađenje. Znači možete ih hladiti ili u hladnjaku, ili ako radite ovaj kolač u zimsko doba, negdje na hladnom mjestu, na nekakvom hladnom balkonu, u smočnici ili bilo gdje. Tek kada on odstoji dobra 3 do 4 sata, moći ćete ga lijepo rezati. Znači moraju se kreme onako dobro stisnuti i režemo ga najčešće i poslužujemo onako na nekakve kvadratne oblike. Ako ovaj kolač slučajno radite u obliku torte, znači u okruglom kalupu, onda ćete ga naravno prigodno i ukrasiti, zavisi za koju svrhu radite tu tortu. Isto tako ćete tu tortu lijepo rezati na nekakve četvrtine. U svakom slučaju, budite sigurni da je lambada jako fini kolač, osvježavajućeg okusa. Ja vjerujem da će vam se svidjeti. Probajte napraviti što prije, pretplatite se na Recipeci YouTube kanal ako to niste napravili do sada. I budite s nama i neki sljedeći put. Bog ljudi, vidimo se!